kidding. Presenze Dragan Danković. Ovo su trenuci kada je narod ispred predsjedništva očekivao da Papa Franjo dođe upravo ovdje, a nakon toga obavi svoj protokolarni dio razgovora u predsjedništvu, a potom i pusti golubove mira ispod predsjedništva. U nastavku pogledajte kako je to sve izgledalo. Srećan i radosni trenutak, zaista svi ljudi koji dolaze dobre namjere i propagiraju mir, dobro došli u Bosnu i Hercegovinu, našu dragu domovinu. Što vi mislite, kome je Papa došao? Došao svim građanima Bosne i Hercegovine i mi smo svi sretni i zadovoljni. Vidjeli ste Papu, kakav je osjećaj ovdje? Super, predivan je osjećaj. Šta mislite, kome je Papa došao? Pa svima ljudima došao je poželjeti mir i poslati mi okolo i tako. Ja, bili smo jako, jako impresionirani sa dolaskom, naravno. Svi su sretni ovdje. Sa nesutljenjem ste iščekivali. Naravno. I što mislite, kome je Papa došao? Nama, svima, naravno. Vi, kako ste vi? Također, fantastično. Veličanstveno i drago mi je da je došao Papa, konačno. Da smo ga dočekali i tako da je sve u redu. Osjećaj. Kao praznik nekim. I šta mislite, kome je Papa došao ovdje u Bosnu? Svima. Opet je Sarajevo gdje i treba. Došao je nama. Predivno, uzbuđeno, sretno što je Bosna i Sarajevo dočekala ovaj dan danas. Dobro se osjećam. Daj Bože mira u ovoj zemlji. Šta vi mislite? A nije sve do Papi, nego i do nas. Jel? Jest. Pa hoćemo se promijeniti nakon Papi? Pa ne znam, ja hoćemo se promijeniti. Trebali bi se promijeniti. Ja sam uvijek ista. Šta mislite vi, šta njegov dolazak može promijeniti u zemlji možda? Što ja znam, samo najbolje. Da dođemo pameti svi. Osjećavam se, ne znam, ko da letim. Vjerujte, ko vi golubovi. Šta mislite, kome je Papa došao ovdje? Svima ovdje. Vi ste mu nešto poručili da dođe, jel ponovo? Jesam rekla, dođite nam opet. Svečani salon predsjedništva već je od 9.30 bio pun zvanica koje su čekale govor Pape Franje, koji je državu Bosnu i Hercegovinu posjetio najprije kao državni, a onda i vjerski lider, te predsjedavajućeg predsjedništva Mladena Ivanića. Papa je u svojim molitvama ime Bosne i Hercegovine spomenuo i više od 200 puta. Danas je u državnom predsjedništvu osim poruke mira poslao i još jasniju poruku našim vlastima. Potrebno je više razgovora i razumijevanja kako bi zacijelile stare rane. Indistintamente se sentiranno pienamente. Radostan sam što sam došao u ovaj grad koji je mnogo propatio u krvavim sukobima u prošlome stoljeću, a koji je ponovo postao mjesto dijaloga i mirnoga suživota. Čak i sama arhitektonska struktura Sarajeva govori ovome u prilog, jer se u neposrednoj blizini uzdižu sinagoge, crkve i džamije, te je grad s pravom dobio naziv Evropskog Jeruzalema. Drago mi je vidjeti postignute napretke, međutim,
Važno je ne zadovoljiti se postignutim, nego tražiti kako učiniti dalje korake u učvršćivanju međusobnog povjerenja, te stvoriti prilike za produbljivanje uzajamnog poznavanja i poštivanja. Bosna i Hercegovina je konačno sastavni dio Europe. Danas sam vidio ovu nadu sa djecom koju sam pozdravio na aerodromu. Muslimani, pravoslavci, židovi, katolici i ostale manjine, svi zajedno, radosni, puni nade. Kladimo se na to. S ovim mislima molim Svevišnjega za mir i blagostanje Sarajeva i čitave Bosne i Hercegovine. Spremni smo raditi na ublažavanju pojedinačnih nacionalizama, većoj upućenosti jedni na druge i funkcionalnijoj međusobnoj saradnji. Nadamo se da su vrata Europske unije otvorena za sve zemlje jugoistoka Europe, koje kroz suštinske reforme u procesu integracija žele postati njen ravnopravni članovi. Ovim narodima treba posticaj da se probude i okrenu budućnosti, da sve loše iz prošlosti stave na stranu, da probude nadu i da se uvjere da mogu bolje. Vaša posjeta jeste jedan od najsnažnijih posticaja koje smo mogli dobiti, na tome vam, Vaša svetosti, najiskrenije hvala. Nakon predsjedništva, papa se zaputio na stadion Koševo, gdje ga je također dočekala Fejsova ekipa.